Iz Evanđelja po Luki. U ono vrijeme reče Isus farizejima: Bijaše neki bogataš, odjevao se u grimiz i tanani lan i danomice se sjajno gostio, a neki siromah imenom Lazar ležao je sav u čirevima pred njegovim vratima i priželjkivao nasititi se onim što je padalo s bogataševa stola. Čak su i psi dolazili i lizali mu čireve. Kad umrije siromah, odnesoše ga anđeli u krilo Abrahamovo. Umrije i bogataš, te bude pokopan. Tada u teškim mukama u paklu podiže svoje oči, te izdaleka ugleda Abrahama i u krilu mu Lazara, pa zavapi: Oče Abrahame, smiluj mi se i pošalji Lazara da umoči vršak svoga prsta u vodu i rasladi mi jezik, jer se strašno mučim u ovom plamenu. Reče na to Abraham: Sinko, sjeti se da si za života primio dobra svoja, a tako i Lazar zla. Sada se on ovdje tješi, a ti se mučiš. K tome, između nas i vas zjapi provalija golema, te koji bi ih htjeli prijeći odavde k vama ne mogu, a ni odatle k nama prijelaza nema. Na to će bogataš: Molim te onda, oče, pošalji Lazara u kuću oca moga, imam 5 braće, pa neka im posvjedoči da i oni ne dođu u ovo mjesto muka. Kaže Abraham: Imaju Mojsija i proroke, njih neka poslušaju. A on će: O ne, oče Abrahame, dođe li tko od mrtvih k njima, obratit će se. Reče mu: Ako ne slušaju Mojsija i proroka, neće povjerovati sve da i od mrtvih tko ustane. U čitanjima ove 26. nedelje kroz godinu nastavljamo s tematikom materijalnog bogatstva i čovjekovog vječnog spasenja, koje smo imali prilike razmatrati prošle nedjelje u prispodobi o nepoštenom upravitelju. Bog kada stvara ovaj svijet, stvara ga u materijalnom obliku i dimenziji, a čovjeku dodjeljuje ulogu gospodara nad svime stvorenim. Međutim, ulaskom grijeha u svijet događa se jedan nered, gdje čovjek više ne djeluje kao pravedan gospodar, već kao sebični koji misli samo na svoje potrebe, a zanemaruje tuđe, te u tome smislu nastaje neki nesklad i gubi se harmonija prvotnog Božjeg stvaranja. To nas zapravo i dovodi do današnje Isusove prispodobe, u kojoj nam se može na prvu činiti kako Isus osuđuje sve bogataše i sve koji imaju neka materijalna bogatstva. Međutim, to nije tako, jer materija sama po sebi nije zlo niti grijeh, već je grijeh kada mi zloupotrebljavamo materiju i materijalna dobra za neke svoje sebične interese. Svjestan je Isus da je čovjekova narav slaba da se odupre zamamnosti bogatstva koje onda vodi u grijeh. Jer da bi čovjek ostvario materijalnu dobit na lagan način, ostvarivat će na grešan način, ili s druge strane materijalna dobra koja ima koristit će na pogrešan način. To jest, ne da živi kreposnim životom i pomaže drugima, već suprotno. Zanimljivo je kako Isus ne imenuje bogataša, dok siromaha imenuje, a ime mu je Lazar, skraćeno od Eleazar, koje znači Bog je pomoć. Bog je na pomoć Lazaru, koji se sada tješi u krilu Abrahamovu, jer se za života mučio i patio dok se bogataš gostio. Lazar nije ušao u raj jer je siromah, nego jer je strpljivo podnosio svoju patnju, svoj životni križ. Srž današnje Božje riječi, ovog evanđelskog odlomka, jest obraćanje i razmišljanje o vlastitom spasenju. Zanimljivo je promatrati kako se ovaj bogataš obratio, ali prekasno.
Koliko smo puta mi učinili nešto u svome životu pa se onda pokajali, a znali smo da to nije ispravan put kojim trebamo ići. Ne dopustimo si prekasno obraćanje, jer toliko vremena trebamo uložiti u činjenje dobra. Jer ta dobra djela su nam ulaznica za nebo. Ona su nam ulaznica da se tješimo u krilu Abrahamovu, kako nam to i govori Isus u današnjem evanđelju. Ne varajmo sami sebe da ima vremena za ispovjed, nego odmah se rješavajmo tereta grijeha. Svaki učinjeni grijeh ne samo da nam oduzima ulaznicu za nebo, nego nas sapinje i oduzima nam vrijeme koje bismo mogli iskoristiti za još veće činjenje dobra. Pokušajmo razmisliti za koje ciljeve i s kojom namjerom koristimo svoja materijalna dobra. Služe li nam zato da se hvalimo pred drugima, da pred drugima pokazujemo kako i koliko smo važni u ovome svijetu? Ili ipak želimo s njima ostvariti vječno spasenje i pomoći drugima da i oni lakše spasenje postignu? Potrebno je živjeti svaki trenutak u svome životu kao da nam je posljednji. U današnjem evanđelju bilo je govora o vodi. Sjetimo se da napojimo i čašom hladne vode čovjeka u potrebi kako bismo mogli piti vodu s vječnih izvora.